Evo i sastava Kroacije, očekivanog sastava najjačeg što ga Kranjčar u ovom trenutku može izvesti. Ladić, Turković, Krznar, Šimić, Soldo, Mladinić, Gašpar, Jeličić, povratnik u momčad Viduka, te Mlinarić i Marić. U pričuvi Ibrahimović, Kovačić, Mamić, Petrović i Domagoj Hosić. Hajduk također bez izostanaka osim Kazimira Vulića koji je duže vremena ozlijeđen. Gabrić, Butorović, Jozinović, Hribić, Štimac, Horvat, Meštrović, Jurić, Jurčec, Pralija i Mas Sar. Prije samog početka i jedan EPP. Novi Peugeot 605 obiluje otkrićima. Visoka tehnologija i sigurnost pridonose zadovoljstvu vozača. Elegantna unutrašnjost u koži i orahovlji. Zadivljujuća tišina u unutrašnjosti automobila. Oprema vrhunske kvalitete sa 6 ili 4 cilindra. Novi Peugeot 605 uvijek sigurno zadovoljstvo vožnje. Evo susret je počeo, vi ste u najavi vidjeli da utakmicu vodi Miroslav Vitković iz Vinkovaca. Pomoćnici su mu Dragan Huis iz Belišća i Milan Berger iz Osijeka. Vidjet ćemo ubrzo da li će to biti, evo sada otvoren prostor za Viduku, Viduka na lijevu stranu, tamo se je probio Krznar. U posljednji trenutak je izbio je to Jozinović, prvi udarac iz kuta, dakle počelo je silovito ofanziva plavih, pogledajte ispred Viduke u posljednjem trenutku, 2 metra ispred linije Gabrićeva gola. Turković i Mlinarić, fina minijatura. Pokušao je Kosić, Soldo i sada mirno to ostaje za Gabrića. U vršku plavog napada bit će Viduka i Marić. Pridodavat će se naravno Mlinarić i Jeličić, ali evo sada prodana Hajduka, to je sada spriječio na čas Gašpar i to je odmah udarac za Hajduk iz kuta. Vidite kako je ugodno ovdje, kako je lijepo, koliko navijanja ima. Ovo je jug Bad Blue Boysi, udarac iz kuta izvešće mladi Ivan Jurić. Ivan Jurić i Ivan Katalinić mu je ukazao povjerenje, to je mladi reprezentativac Hrvatske, vrlo nadaran nogometaš. Ovo mu baš nije bilo najbolje. Mlinarić, Ladić, Gašpar, Turković. Šimić se vratio u momčad, zauzeo svoje mjesto, tu će biti ispred Solde. Lijep prolaz, Mlinarić i Jeličić, to je udarni dvojac plavih. I sada start s leđa, žuti karton odmah za Praliju. Za Praliju koji je eto, dobar prijatelj sa Jeličićem, ali sada su im različite boje dresova. Fino se gradio Jeličić, isforsirao, prisilio da... Izgleda je to bio Jurić, samo trenutak. Pardon, Jurić. I sada slobodan udarac za Butorovića. Tu nema nikoga, Jeličić može mirno umiriti loptu.
Pralija za Masara, ali predugo. Ja bih ljubezno zamolio našu režiju da se isključe, da ne moram slušati sve razgovore koje oni moraju obavljati. Hvala lijepo. Mladinić. Turković. Pokušavaju bijeli spriječiti već u začetku organizaciju napada plavih. Sada je dosta dima ovdje, vidjet ćete, doći će to i u vidno polje kamera, tako da se polovica Hajduka vidi kroz jednu zavjesu. Oštro se ide, čvrsto, poletno, za sada vrlo žustar početak. Jeličić. Viduka. Za Krznara. I još jedan udarac iz kuta, sada sa lijeve strane za plave. To će biti posao najvjerojatniji za Joška Jeličića. Svi bijeli se vraćaju ka svojem 16-tercu. Hoće li biti udarca prema vratima? Teško je kroz tu gusti zid proći i lopti, a kamoli igraču. Turković gubi i evo sada prostora za protuudar. Dobro uklizavanje Gašpara. To je Jurić koji je vodio napad, sada Butorović. Pralija. Ali ravno u Ladića. Po lijevom boku Krznar. Soldo Mlinarić. Butorović pobjednik. Došao je pomoći Krznar. Ali sudio je Vitković slobodan udarac. Slobodan udarac za bijele. To je već 7. minuta prvog dijela u Maksimiru. Croatia 0, Hajduk 0. Nema potrebe za ukazivanje pomoći Butoroviću. Sve je prošlo u redu. Šimić Soldo Mladinić, to je ta zadnja linija plave obrane. Mlinarić Soldo. Izvlači se Viduka, dolazi po loptu, dobro odigrano. Mladinić. Krznar. I pravovremeno uklizavanje kapetana Igora Štimca. Marić. To je za Štimca. Mlinarić. Turković. Otvaramo stranu Šimić. Uspjeli su se osloboditi. Turković sada u sredini. Proba za Marića. Ne. Još Turković. I Turković. Lijep udarac. Vrlo lijep udarac, ali na vratima Hajduka je sjajni Tonči Gabrić. Pogledajte kako je to dobro sa 20 metara lijevom nogom i fina parada Tončija Gabrića. Dobar početak utakmice u kojoj plavi preuzimaju inicijativu i raste taj pritisak. Više se puno stvari događa na polovici Hajduka, a Hajduk se orijentirao za sada na protunapade. Turković, Soldo. I bio je to u zaleđu Jeličić i Viduka. Masar podiže ruku da je on kriv, nije pratio tu akciju. Šimić.
Soldo, Mladinić. Došao je po loptu Jeličić. Točno za Šimića, odmah iz prve, ali previše je požurio Dževa Turković. Turković će, ako Hajduk bude bio postavljen ovako, imati dosta ofanzivnu ulogu. Prekršaj nad Masarom. Deseta minuta, 0:0. Gledam dole Katalinića koji poziva svoje igrače da krenu više prema napred, dakle to nije trenerova želja i uputa da ovako se zatvoreno postavi igra. Hibić. To je lako za Solda, ali Ladić krivo, tu je Ivan Jurić. I Soldo ispravlja grešku svoga kapetana. Nenad Pralija. Opet to loše izvedeno, jasno nezadovoljstvo, ljutnja na klupi. Kalinić, Katalinić. Mlinarić tu i sada Gašpar je ušao u zaleđe, zato nije dobio loptu. Još jednom Šimić, ali tu su dvojica ostali iza svih igrača bijelih. Hibić. Jeličić, Mlinarić. Prekršaj Jurića. Turković. Traže puta plavi nekako da priđu Gabriću. Dobro je sve zatvoreno. Hajduk igra pokretljivu tu u zonsku obranu. Mladinić sada na desnoj strani. Meštrović traži Sara. Tu je Sar sasvim usamljen naprijed. Butorović. Meštrović pa Pralija. Mlinarić. Soldo. I da vidimo hoće li biti još žutih kartona. Da, i to je sada za Igora Štimca. Drugi žuti karton, oba dva kartona dobili su igrači Hajduka, Štimac i Jurić. Još jednom za Jeličića. Turković. I ovo je prosudio Vitković, obostrano guranje Turkovića i Jozinovića za bijele. Horvat. Prekršaj je Masara. Šimić je već izborio za poziciju prema lopti. Previše se gradio Masar tu.
Mladinić, Soldo. Sada nekoliko uzastopnih grošaka na sredini. Viduka se izvlači van. Viduka, Marić. Horvat je stalno kraj Marića. Dario Šimić. Štimac, Meštrović. I tu je Pralija. Sada može biti opasno po plave. Dobro za bijele. Ništa nije sudio Vitković. Igra se dalje. Butorović. I offside Pralije. Offside Pralije. Digo je Berger iz Osijeka zastavicu na vrijeme. Gašpar. Mlinarić, to je malo guran, previše unazad. Jurić igra ovdje na lijevoj strani. Vidite da upute stižu i sa plave klupe, da se Mlinarić pomakne malo više, vjerojatno prema sredini. Marić. Eto, vidite kakav je borac uvijek bio i ostao Marko Mlinarić. Mladinić, Viduka. Butorović je spasio na trenutak ili je bio to izgledno za prodor Krznara. Krznar. Štimac. Pralija, Masar. Dolazi Jozinović. Tu je sada Jurčec. Krznar pušta to sve za Ladića. Croatia vodi na prvenstvenoj ljestvici, 7 utakmica, 6 pobjeda i 1 poraz. Ona je protiv Istre. Hajduk je jedina neporažena momčad. 18 i 17 bodova imaju. I onda dugo Niko Vartek zaostaje sa 12 bodova, 5 za Hajdukom, 6 za Croacijom, pa Rijeka 10 i tako dalje. To samo govori koliko je velika u ovom trenutku nadmoć Croacije i Hajduka. Vitković pokazuje da je to igra Johnom. Mladinić. Marić to uzeo bez prekršaja. Da vidimo sada tamo Marko Viduka. Mora unatrag. Viduka. Hibić je sada bio vješt i čisto je oduzeo ovu loptu. Hajduk počinje od Jozinovića. 18. je minuta, 0:0. Zadnjega je lopta dirnula Viduku. Krančer sa svojim suradnicima, Zvijezdanom Cvetkovićem i Marijanom Vlakom. Mislim da se borbenosti utakmice nema šta prigovoriti. Igra se dosta brzo, dosta i agresivno s jedne i druge strane. Međutim, osim onog udarca koga je Gabrić onako dobro otklonio, nije bilo nekih prilika. Udarca Turkovića. Mlinarić. Tu nema nikoga. Viduka je ubacio u sredinu, tamo gdje bi on trebao biti. Odlično je donio loptu Mlinarić, ali nastavlja se taj plavi napad. Hibić.
Jeličić, Viduka, Gašpar. I vratnica, ali je bilo to izvan igre. Vitković je dao znak za prekid prije. Lopta za Hajduk, slobodan udarac. Masar. Dvojicu je prošao, ali Šimić se uspio vratiti. Soldo Mladinić. I sada Jurić. I Pralija. Brzo odigravanje, sad tu 3 protiv 3. Dobro je Soldo intervenirao. Mlinarić. Za Jeličića. Mlinarić, Jeličić. Ali tu je Igor Štimac. Umorio se dosta Mlinarić, odnio mu je loptu Štimac. Jozinović. I sada će Šimić dobiti žuti karton. Jedan prolazak kroz Masara. Šimić, treći igrač sa opomenom, prvi kod plavih. Masar ostaje ležati i ukazati će mu se najvjerojatnije pomoć. To je vrijeme za jedan EPP. Slobodan udarac Pralije, ide se na centar šut, ali predaleka lopta, nedostižna za Stiva Horvata. Bliži se i polovica prvog dijela, 22. minuta istječe, zgoditaka nema. Mlinarić. Odnio ga je sa sobom Pralija. Turković. Dobar potez Gašpara. I dobar pokušaj, nije prošlo, to je Butorović osujetio. Horvat. I borbeno, Marić. Raspoloženi i gledatelji, svaki dobar potez, svaku finu akciju ili čak i samo ovakvu borbenost, kao što je pokazao Marić, nagrađuju pljeskom. Čas Jeličić. Masar do sada nije uspio napraviti ni jedan bijeg. Ovog puta prekršaj je napravio Turković, ali pokazuje sudac Vitković da je to samo aut. Pralija. Prejako za Jozinovića. Štimac. Gabrić. I sada jedan dvoboj u skoku, prosuđen kao prekršaj.
Dakle, još jedan tu slobodan udarac na polovici Hajduka. Puno se toga promijenilo i u Hajduku i u Croaciji od onog vremena kada je Hajduk napravio onu tricu i time osvojio 2 naslova koja su se smješila Croaciji. Nema više u plavoj momčadi od tada Lesjaka, Ištvanića, Panića, Cvitanovića, Petrnaca i Halilovića u Španjolskoj. Dok iz Hajduka otišli Super, Šon u Španjolsku, Asanović u Španjolsku, Mornar u Njemačku, Erceg u Švicarsku. I sada da vidimo, ovo je bio Pralija, Ladić i Butorović. Da vidimo još jedan puta, nema zaleđa. I to je bilo dvije zaredom opasne akcije Hajduka. Sve je to išlo nekako ovdje u crtu. I opet to daje jedan novi poticaj utakmici. Gubi Soldo. Štimac. Ipak Jeličić. Tu je Marić. Ne usudi se Marić krenuti prema Štimcu, to je ipak respekt prema jednom reprezentativcu, prema jednoj međunarodnoj klasi. Štimac. Pralija. Traži se Jurčec na drugoj strani, dolazi i Jozinović. Dobro Jurčec, no tu je Soldo. Hibić uglavnom dobija ove zračne dvoboje sa Vidukom za sada. Viduka. Mlinarić. Jurić ruši Mladinića, slobodan udarac za plave, ali vidite kako su dobro zatvoreni prilazi prema Gabrićevim vratima. Plavi traže prolaz, Mlinarić gleda gdje ima prostora, gdje ima slobodnih igrača. Za sada nigdje, ali to znači da se i pojedini plavi igrači premalo kreću. Jeličić. Uspio je to Jozinović. Ivan Jurić. Sar Soldo. Za plave lopte, za plave, za Ladića. I kreće se s ove desne strane, preko Turkovića. Jeličić. Oslobodio se na čas Marić, tu je sada Mario Meštrović. Gurno je Sar Šimića. Vitković autoritativno vodi do sada ovaj susret. On je, moram reći, bez obzira na 3 žuta kartona, borben, ali korektan. Mlinarić. Pa Štimac, Viduka je tu. I sada Viduka prolazi. Viduka sam pred Gabrićem. I Viduka. Viduka 1:0 vodi Croacija. To je 29. minuta. Prvi izgoditak toliko najavljivanog pojačanja plavih Marka Viduke. Pogledajte kako je došao, pretrčao Štimca i onda kroz noge Gabriću. Croacija vodi 1:0. U ovakvim utakmicama je
izrazito važno postići prvi zgoditak, ali naravno to ne znači da je utakmica i izbliza riješena. Sada ćemo vidjeti sigurno jedan više ka plavom golu orijentiraniji Hajduk. Vitković se ispričavao, on je spriječio prolaz ove lopte. Prekršaj Masara. Dario Šimić. Viduka. Razigrali su sada plavi. Dolazi Jeličić. Turković. Tu je snažni Hibić. Još jednom Vitković potiče ruku, svjestan da nije poštivao prednost, ali nije vidio kuda ide ova lopta, tako da je ona vraćena tu Mirsadu Hibiću. Veliko slavlje traje tamo još na jugu, gdje su Bad Blue Boysi, koji ne odustaju od svoje borbe za povratak imena Dinamo. Stalno čujete pjesme i navijanje za Dinamo. Katalinić je umješani vješt trener. On naravno, s obzirom da je tek pola sata igre prošlo, nije naredio nikakav sada revanšistički juriš, nego Hajduk će i dalje igrati strpljivo, ali vjerujem ipak sa pojačanim napadom. Evo sada tamo prostora za Krznara. Krznar, tu je Marić. I dobra akcija. Marić koji se proslavio na posljednje dvije utakmice sa važnim zgodicima, sada se je dobro snašao, ispred Hibića se ubacio, vidite. Jurić za Jozinovića. Šimić je tu. Da čujemo sada kolegu Brunu Kovačevića kakva je situacija dole na klupi plavih posle prvog postignutog zgoditka. Vidjeli smo ih da su izuzetno sretni. Gospodine Kranjčar, sada se puno lakše diše. Gol Viduk je prvi do sada, tako? Pa sigurno da se lakše diše, ali iako moram kazati da je zasluženo naše vodstvo. Drago mi je da je Marko postigao pogodak, jer on je stvarno jedan pravi golkiper, ali bez obzira igra kvalitetno. Mislim da smo to zaslužili. Nadam se da će taj gol biti još veći poticaj po nas i da ćemo doći do drugog pogoda. Da li ćete nešto mijenjati na koncepciji? Ne, ništa nećemo mijenjati. Igrat ćemo dalje kako smo krenuli. Znači, želimo postići još koji pogodak. Znači, igrat ćemo prema naprijed. Sigurno da ćemo malo biti oprezni da tu sad pokrijemo sredinu, da nas ne bi eventualno Hajduk iskontrirao. Hvala. Molim. Evo, čuli smo zadovoljan Kranjčar i igrom i rezultatom. Vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati. Sada je na Hajduku da traži rješenje. Marić. Štimac. Tu je Mladinić. Mladinić je previše komplicirao, izgubio i onda je Krznar morao prekršajem vratiti tu loptu. Lopta je za Hajduk, slobodan udarac, tu blizu sredine igrališta. Jurčec. Ofsajd je Masara. Dignuta je zastavica visoko Milana Bergera tamo. Liberijac kao ljuti, ali bio je u zaleđu.
Malo nereda i tu na zapadnoj tribini, izgleda da je došlo do neke tuče, ima tu dosta i gorljivih navijača, jednih i drugih. Eto vidite da su se svi malo orijentirali prema tribini, prate to, došlo je do malog šakaškog obračuna, sada se to primirilo, vraćamo se utakmici i tu je sada aut za Mas Sara. Horvat može visoko skočiti. Marić. Prošla je lopta crtu, Marić je izašao i ponovo će to biti prilike da bijeli organiziraju napad. Meštrović. Hibić. Prazna je ova strana gdje je Jozinović, sa lijeve strane Jozinović. Prolazi Solda, dolazi mu Turković. I sada ementalerske rupe u plavoj obrani nisu kažnjene, nisu se ni najbolje našli Hajdukovci. Butorović je komplicirao dugo. Horvat. Još jedne prilike za Butorovića. I Ladić. Hibić ga je malo onako u prolazu zahvatio se, došao odmah ispričati. Sve vrlo, vrlo korektno za sada. 36. minuta. Šimić Turković. Viduka. Gašpar. I u zaleđu je i ne samo Krznar, nego i ovdje u sredini Viduka. Dobro za sada funkcioniraju ove offset zamke Hajduka, iako su one uvijek riskantan posao. Zadnji igrao Mladinić. I Jeličić je požrtvovan. Ovakve utakmice inspiriraju, niko se ne štedi. I sada da vidimo gdje je Štimac bliži lopti, dolazi Marić, Viduka i Hibić. Turković. Za Viduku. Pristigli su plavi igrači u šestesterac. Viduka se odlučio na nekakve driblinke, više bih rekao pokušaj driblinga. I lopta je za Tončija Gabrića. Dok se to ne izvede, imamo još jedan EPP. Pipi! Pipi! Evo, Hajdukovci su već na polovici plavih. Sve češće je ovdje i Steve Horvat. Vidjeli se sada izgubio jednu loptu, dakle ima sada dosta prostora za plavi protunapad. Međutim, presporo to ide. Marić. I Pralija i Jurić, vezni igrači, ipak gube. Mladinić je tu. Između puno igrača Mlinarić, Pralija je to čisto oduzeo. Pralija, dolazi mu Jurić, sa desne strane se ubacuje Butorović, ali tu je Soldo.
Još jednom Pralija ne da proći Mlinariću. Imali su paralelne intervjue u jučerašnjim sportskim novostima i zaista su jedan drugoga dobro nahvalili i jesu jedna od glavnih figura u svojim momčadima. Viduka. Nepotrebno kompliciranje Viduke, ima je i slobodnih igrača. Valjda sada ponesen ovim prekrasnim ambijentom, ne znam da li ikad igrao pred ovoliko gledatelja i tim svojim prvim zgoditkom u plavom dresu. Valjda želi pokazati naravno još više. Biće tu slobodan udarac sa strane, dakle to je obično posao za Joška Jeličića. Evo ga dolazi tamo kod Krznara. Soldo nije dobio dopuštenje da i on krene u 16-terac. Soldo je odličan skakač, ali tu ima i u plavi i Marka Viduku i Mladinića. I Turković je došao. Turković iz pozadine. Međutim, lopta je za Tončija Gabrića. 41. minuta. Vidite kako je tu Turković nadvisio Jurčića, koji se također vratio u pomoć svoje obrani. 41. minuta, 1:0 vodi Kroacija protiv Hajduka, strilac Marko Viduka u 29. Masar. Prekršaj je Solde. Dobro su se sporazumjeli Vitković i Masar, bez obzira na vjerojatnost da Vitković i ne zna liberijski, ali dobar je pantomimičar Masar. To je Pralija, to može biti neugodno, vidite tamo baš ova kamera je dobro postavljena, onaj kut je slobodan, tu se vratio u pomoć Viduka, Horvat. I Krznar. Krznar je našao dobro rješenje za ovu situaciju. Moram reći da bez obzira na nadarenost Ivana Jurića, o kojoj sam već govorio, ipak se sada nakon 40 minuta igre može konstatirati da Hajduk teško nadomještava gubitak središnje ličnosti svoje igre Aljoše Asanovića. Pralija djelomično pokriva dio tih poslova koje je obavljao Asanović, ali to ipak nije to. I sada da vidimo, ovo je Krznar. Krznar, Viduka je tu i Hibić i Gabrić. Jurić, Gašpar. Aut je, iako Jurić ostaje ležati, nije izgledalo da je to tako nekakav opasan sudar, opasan dvoboj, ali može biti da je dobio neki neugodan udarac Ivan Jurić. Traži Vitković odmah da se donesu nosila, da se Jurića iznese van kako bi se utakmica mogla nastaviti. Ovaj derbi je, rekao bih, dobar, ponajbolji po ambijentu. Sada čini mi se da ima već i dobrih 40 i preko 40.000 gledatelja ovdje. Derbi je i dobar zbog toga što nema prevelikog opterećenja, nema imperativa pobjede. Naravno i jednima i drugima je bilo drago pobjediti, ali bit će još prilika u prvenstvu, to je gotovo izvjesno, odigrati 4 utakmice Kroacija i Hajduk, a vjerojatno će se, ili možda će se sresti i u kupu. Jurić je snašao se Marić i onda ga Jozinović pokupio. Sada se malo zaoštrilo, zaiskrilo. Nadam se da će to Vitković svojom energičnošću srediti. Isti tretman za svakoga. Sada i Marića trebaju iznijeti
izvan igrališta. Dobro i to što u oba naša najjača kluba evo ima mjesta za dosta mladih igrača. Vidite, Marić, jedan 20-godišnjak, i Viduka je njegovo godište. Šimić, vrlo mladi igrač kod Hajduka. Također dosta mladića, najmlađi tu Ivan Jurić, ali na klupi ih ima još više. Tamo su Skoko, Vučko. I u posljednjoj minuti smo prvog dijela. 45. minuta. 1:0 vode plavi. Pralija je to izborio, sada može biti izgledno za Hajduk. Pralija, na lijevoj strani mu dolazi Jurić i nisu se razumjeli Pralija i Jurčec, ali evo lopte bijelima opet, Meštrović je tu. Ivan Jurić. Da li je mislio nadmuditi Ladića ili mu je kopačka zapela o busentrave, vjerojatno je ovo drugo. Ovog trenutka isteklo je 45 minuta, dakle igra se Vitkovićevo vrijeme u prvom dijelu. I u zaleđu je Masar, nepotreban sudar u trenutku kada je igra bila prekinuta Ladića i Liberica Masara. Masar odmah hoće pomoći Ladiću, pogledajte da li je tu on. Da, i zahvatio ga je desnom rukom. To bi bilo vrlo pogubno za Kroaciju da izgube kapetana Ladića. Ali bit će sve u redu. Zabrinuti Kranjčar, ali Ladić pridiže i nema posljedica. Sve je u redu. Odigrat će se još koji trenutak. Marić. Izborio je ovo teško loptu Turković i prekršaj Meštrovića. Meštrović će dobiti žuti karton. Mario Meštrović. Četvrti žuti karton u utakmici, treći za igrače Hajduka. Imaju ga već Jurić i Štimac, treći je Meštrović. U plavih sa žutim kartonom će drugu polovicu utakmice igrati Dario Šimić. Mlinarić sa ovako grčem bola na licu. Turković gubi, imali vremena za još jedan protuudar Hajduka. Jozinović. Omeo ga je Marić. Još jedan Turković griješi i Štimac. Masar dobija duel, ali loptu dobija Ladić. I kraj prvog dijela, dakle jedno poluvrijeme koje je dostojno derbije, u koje je bilo najviše, bih rekao, borbenosti, najviše žara, želje, truda, trčanja, ne puno prilika, ali 1:0 je za Kroaciju. Od prilike toliko je Kroacija bila djelotvornija u ovoj prvoj polovici utakmice. Do slušanja, do početka drugog dijela. Marko, prvi veliki derbi i već na početku zgoditak. Nisam ni sanjao da ću dati prvi zgoditak u takvu važnu utakmicu, ali Bog je dao i zadovoljan sam. Sretan. Kako se osjećaš, kako igraš? Ja mislim dosta dobro igram, a nisam igrao 3 utakmice sad i malo sam kao umoran, ali ja mislim drugo polovrijeme će biti puno bolje. Ok, hvala ti lijepo i želim ti da postigneš još koji pogodak u drugom dijelu. Dobro, hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, opet smo na Maksimirskom stadionu. Igrači su već izašli na teren, na travnjak. Gledam da li ima nekih izmjena. Kod Hajduka nema novosti, niti kod plavih nema novosti. No, da li će biti novosti u Hajdukovoj igri, čućemo
od Brune Kovačevića i Ivana Katalinića. Gospodine Katalinić, da li ste nešto promijenili u taktici u ovom drugom dijelu? Da li ćete igrati malo više napadački nego u prvih 45 minuta? A mislim da treba samo više trčati jer prvo vreme nismo dovoljno trčali i normalno da smo pustili inicijativu u Kroaciji što je njima odgovaralo i oni su zasluženo vode 1-0. Hvala lijepo. Evo čuli smo i Katalinićevo mišljenje, on smatra da je taj u natrčavanju, istina je da je vezni red plavih bio uvjerljiviji, da su imali više loptu u prvom dijelu i lijepo je da i trener ekipe koja gubi priznaje da je vodstvo protivnika zasluženo u ovom trenutku. Pralija, teško između dvojice, tu su Gašpar i Krznar. Sada Torcida tamo na drugoj strani slavim, ali je vatromet Bakljada zapravo. Ali ovdje aut za Butorovića. Pralija. Dosta posla sada za vatrogasce tamo na sjeveru. Prekršaj ovdje nad Krznarom. Soldo. Dario Šimić. Viduka. Ali to je sada za Jurića dosta prostora. Tu je Masar i Soldo. Brži Masar, puno od Solde. Ali dobro uklizavanje Solde. Spriječio je centar šuta, ipak je to udarac iz kuta. 47. minuta. Ide u 16-terac, dolazi sada i Štimac i Hibić, visoki skakači, dakle posao za Viduku i Solda prije svih. Pralija je izvođač. Eto Jeličić. Masar. I točno pred sucem Vitkovićem i točno pred samim 16-tercem. Slobodan udarac je najvjerojatnije za Praliju. To je sad naravno izgledno, napetost na Hajdukovoj klupi. I izgleda da se ipak radi o nekoj ozljedi Masara jer Vitković sada poziva zdravstvenu ekipu Hajduka da dođu ovdje, da pomognu Masaru, a tamo je došlo do manjeg koškanja u komu je sudjelovao Marić. I Meštrović od strane Hajduka, dok se ukaže Masaru pomoć, jedan EPP. Na 1000 kvadratnih metara veliki izvor tapeta, podnih i stropnih obloga po senzacionalnim cijenama. Dođite i uvjerite se. Tepikland, američki paviljon, Zagrebački velesajam. Pralija je kod lopte i Šimić. Šimić, traje ta opasnost, tu je Štimac. Opet Štimac, to je ono mjesto gdje je centrirao protiv Italije točno na glavu Šukeru. Sada van, Jozinoviću, Pralija je tu. I Mlinarić ga je nadmudrio. I rješava problem u suradnji sa Ladićem. Horvat.
Horvat do sada se nije iskazao u ovim nekakvim graditeljskim i napadačkim zadacima. U obrani je pouzdan, iako je tamo jednom im pobjegao Marko Viduka. Točno na sredini Meštrović. Štimac. Sada su svi na polovici Kroacije. Gašpar Jeličić. Oteo je loptu Jurić. I Soldo. Soldo igra u velikoj formi u posljednje vrijeme, pravi je stup obrane plavih i uglavnom vrlo elegantno rješava sve te komplicirane situacije oko 16-terca. Mlinarić. Soldo. Tu je najbliži Ladić, evo ga ulozi posljednjeg igrača obrane. I sada protuudar, to Mlinarić, Marić, Mlinarić. Viduka se bacio, to je Krznar, Krznar još jednu sredinu. Turković sklon komplikaciji, Krznar stiže, Mladinić. I prekršaj je nad Jozom Gašparom. Jeličić. Soldo je vidio Mlinarića. Još jedno za Mlinarića. Krznar se sada ubacuje, utrčava Krznar. No to nije centar šut, to je poklon lopta za Hajduka, za Gabrića i počet će sada smireno napad Hajduka. U početku, u prvih 4-5 minuta, Hajduk je malo pritisnuo, ali evo sada se ta igra prenosi na ovu polovicu. Štimac sasvim sam na svojoj polovici. Tu je Butorović. Prekršaj Gašpara. Masar. Marić iz prve do Jeličića. Tu je Turković. Marić ostavi iza sebe Hibića. Marić i Gabrić. Snažno povlači sada naprijed, donosi loptu Štimac. No i lako ju je predao. Mladinić. Jurčec se vratio natrag. Ostao je Viduka iza leđa Hajdukove obrane. Jozinović. Štimac, Horvat. Sada je već očigledna zatvorenija varijanta plavih, barem dok bijeli imaju loptu, svi osim Viduke se povlače. Viduka je onako sam naprijed kao što je u prvom dijelu bio Masar kod Hajduka. Masar. Jeličić, dosta prostora za Jeličića, ali naprijed samo još Viduka. Prejaka lopta.
Možda je Jeličić ipak precijenio malo Vidukinu brzinu. Nakon svega ništa. Jeličić, tu je Hibić, bliži. Katalinić je poslao 4 igrača na zagrijavanje. Dakle, osim vratara Slavice, svi su pripremni ući u igru. Butorović. Pedeset je minuta. Masar može daleko baciti loptu, dakle to će najvjerojatnije biti u 16 gdje će Horvat skakati na nju. Horvat Pralija. I Jurić daleko tamo na skakalište atletsko za vis. Odgovara sada i Kranjčar, on šalje trojicu igrača na zagrijavanje, evo i četvrtoga Mamića također odlazi iza Ladićeva gola. Masar, Soldo je tu bio. Masar traži 11-terac, odmahnuo je samo rukom Vitković. Krznar. Hibić ostaje Masar u 16-tercu Kroacije. Jurić i Marić. To su kolege iz mlade reprezentacije, Jurić i Marić. Uklizavanje s leđa. Pralija se ljuti što je kažnjeno samo žutim kartonom. Po njegovu sudu trebalo bi to biti i više. Žuti karton za Jozu Gašpara. U žutim kartonima 2 Kroacija, 3 Hajduk u Zgodicima, 1-0 za Kroaciju. Hoće li se to Štimac odvažiti izravno po Ladićevim vratima? To je 26-7 metara. Štimac. Nije to bila prava opasnost. Jeličić. Mlinarić između dvojice, gubi loptu. Mlinarić igra nezaliječen, ima jednu ozljedu. Vjerojatno prvi kandidat za zamjenu. Soldo je ovdje fino, čisto riješio situaciju. I Horvat je prosto pogazio Jeličića. Šimić, Gabrić je istrčao, Šimić pokušava izravno, da vidimo, tu je Viduka i Hibić. Hibić je to spasio Hibić. Neće biti ni udarca iz kuta. Pogledajte kako je to Gabrić loše ocijenio. I lopta je za bijele, prekrše. Kranjčar je tu, da čujemo i kolegu Kovačevića kakve se to zamjene spremaju kod Hajduka i kasnije eventualno i kod Plavih.
Ulazite unutra, trener Katalinić je promijeniti očito nekoga. Ne znam, ne gledam. Plan ovaj da se pripremim dolazak u igru. Ja sam spreman. Nadam se, pokušat ću bar nešto napraviti. Da budem mogao. Sigurno da će biti sve u redu. Ja se nadam da ćemo ipak uspjeti izvući bar nerešeni rezultat na kraju. Hvala lijepo. To je Rapajić koji je očito pripremljen da bi još ojačao napad, ali će on zamijeniti nekoga od igrača iz vrška napada, dakle Jurčevca ili Masara, ili će to biti treća Hajdukova špica, vidjet ćemo uskoro kada Rapajić uđe u igru. Hibić. Eto, Marić sa njim u duelu, u toj silnoj želji da dođe do lopte, naravno da se ne libi ni prekršaja. I sada za Jozinovića. Jozinović na lijevoj strani, u sredini mu je Masar. Jozinović baš onako bekovski, daleko, daleko od Ladića i od njegovih vratiju. Već je 62. minuta u Maksimiru, dakle manje još od pola sata do kraja Kroacija vodi 1:0 od 29. minute. Šimić. I sada izmjena. Jozinović izlazi van, ulazi sa brojem 16 Milan Rapajić, Miki Rapajić. Dakle, sada je odlučio Katalinić da je već vrijeme da se karte, neću reći sve, ali jake karte bace u napad. Rapajić opasan, brz. Tu je Butorović. I sada s druge strane ono što je napravio Jozinović s lijeve, Butorović s desne, dok se lopta vrati EPP. Na svim kioscima košarka, posteri Shaquille O'Neala i Clyda Drexlera, pazli Michaela Jordana, za one koji traže više od košarke, magazin Košarka. Evo, stižemo na vrijeme da vidimo kako će to ispucati Ladić. Štimac. Prekršaj Rapajića. Sada će tu biti tekako posla na ovoj strani za Krznara. Rapajić je neugodan, brz, dobar dribler, opasna udarca. Sigurno ojačanje Hajdukovo napada i to bitno. Krznar. Upotrebljiva lopta je to za Viduku, on je malo bio nespreman. I sada je ostao, nije se uspio ni vratiti ispred Hajdukove obrane. Butorović. Mladinić, tu je Turković i Jurić, izdržao je ovaj nalet Turković i Marić, lopta je prošla crtu, signalizirao je to Berger. Štimac. Soldo, Rapajić, Butorović. Pritisak sada Hajduka, svi su tu. Mlinarić. Gurao se Butorović, slobodan udarac. Ladić tamo daje upute svojim igračima da
se malo drugačije očito postave, osjeća i onda raste taj pritisak. Još ne bih rekao da se bližimo završnici, još je to dosta, 25 minuta, ali vidjet ćemo koliko je bila točna Katalinićeva prognoza da će ovu utakmicu odlučiti fizička spremnost igrača ko će moći izdržati u jakom tempu svih 90 minuta. Marić. Viduka više čeka tu loptu. Mlinarić. Povukao je Marko Mlinarić, jako prolazi Mlinarić, da li će imati snage doći do završnog udarca. Ne, tu je izgubio Horvat Gabrić. Krznar. Krznar, prolazi Krznar. I tamo je vidio na drugoj strani Jeličić, ali nije dobro uputio tu loptu. Stigao je Marić zaustaviti Meštrovića, uzvraća Krznar. Nema prolaza pokraj Štimca, Štimac ide naprijed. I sada je tu ostavljen Rapajić, ipak je stigao je Soldo, bit će to udarac iz kuta. Da čujemo Brunu Kovačevića, da li je uputa da se plavi povuku i brane ili je to snaga pritiska Hajduka. Gospodine Kranjčar, unatoč tome što je 1-0, malo ste se povukli, Splićani su napravili jednu zamjenu, ušao je Miki Rapajić. Kako gledate na to? Pa mislim da su igrači sami se povukli, mi smo u polovinom rekli da normalno moramo malo tu ih pustiti, neka izaći da ih možemo iskontrirati, međutim u previše povlačenja to su oni samo inicijativno napravili, ali mislim da je evo sad opet ovo par faza dosta dobrih, gdje mi smo došli možda u par situacija smo mogli bolje napraviti, pogotovo sad Mlinarić, ali manje više mislim da smo mogu biti zadovoljni. Da li je takva taktika da se povuku pa da igraju na kontru ili su se jednostavno... Ne, jednostavno su vjerojatno samo inicijativno, nije taktika da se ide samo na kontru. Da se ide na kontru, onda bi ja ubacio jednog još veznog igrača i eventualno Kovačić koji ima brzinu, iskoristili njegovu brzinu. Hvala. Vidjeli ste da se to zapravo događa sve na igralištu, da je ono što je i Kranjčar na početku uvodu rekao da utakmicu odlučuju igrači, a ne taktike i treneri. Sada Hajduk naravno silnom tom željom da poravna barem rezultat ide sve više naprijed, a nekako normalan odgovor je da se povlače plavi igrači. Jeličić, dugo ga nismo vidjeli, Jeličić za Marića. Jurić i Marić, opet oni. I sada je Vitković napravio jednu prosudbu koja je oštetila Kroaciju, naime nije poštivao prednost, napred je lopta išla ka Jozi Gašparu. Marić. Utrčavao mu je Mlinarić, nije ga ili vidio ili nije mu uspio dodati Marić, tu je Masar. Pralija. Jeličić i Soldo, sada opet Jeličić. Prekršaj Igora Štimca. To je Horvat ispred Krznara. Priprema se još jedna izmjena kod Hajduka, da vidimo ko će sada. Izgleda da je to dole Josip Skoko. Izlazi Nenad Pralija, ulazi
Skoko jedan od te nove mlade garde Hajdukovih igrača. Pralija se vratio tek poslije kazne, nije još, vidite, to nije bio onaj pravi rastrčani Pralija kako smo ga navikli gledati, posebno u utakmicama Croatia Hajduk, kada je u onim splitskima bio glavni igrač. Jeličić, Krznar. Soldo se ispriječio ispred Masara. Masar dosta voli padati, ležati. Butorović. I kako se to Skoko bacio u rijedak udarac glavom prema vratima izvan 16 metara. Hibić. Nespretno Marić, pa Ivan Jurić. Turković i Ladić. Sada jednu loptu gubi Jeličić. I Jurčec, koga smo vrlo malo vidjeli, nije uspio proći. Hajduk sada zaista sa 3 klasična špic igrača igra Masar, Jurčec i Rapajić. Priprema se i prva izmjena kod plavih, to je Miljenko Kovačić, da vidimo umjesto koga. Čuli ste Marko Viduka, van sa brojem 13, Miljenko Kovačić. Sada kako će biti sve više prostora u redovima Hajduka, misli Kranjčar, vjerojatno će doći do izražaja brzina Miljenka Kovačića. Evo Kovačić, ali već suđen offside, tamo suđen offside. I sada će Marić vjerojatno dobiti žuti karton. Marić žuti karton zato što je nakon sučeva znaka uputio loptu u mrežu. ...28 minuta drugog dijela, dakle još negdje 17 minuta do kraja. Najneumorniji su navijači na jugu, navijači Croacije koji neprekidno pjevaju, navijaju, bodre svoje igrače. Torcida se malo utišala. Kovačić. Eto, to su za njega pozicije kada ima ovako puno prostora, ali jedino je zaboravio malo loptu. Evo mu je ipak natrag. Marić. Za Turkovića. Turković i Hibić. Izgurao je Hibić Turkovića. To je slobodan udarac, mogućnost centar šuta. Tu će vjerojatno doći Joško Jeličić. Ostaje otraga Soldo sa Šimićem uz Masara. Mladinić je otišao napred, dolazi Krznar iz pozadine. I vratio se Mlinarić uz ovu loptu koju mu je otao Jurčec. I sada ga je Butorović srušio nakon što ga je prošao. Pljesak na otvorenoj sceni za već pomalo veterana Marka Mlinarića, ali koji je zaista primjer i trebao bi biti uzor igračima u svojem pristupu igri, u požrtvovnosti i poštenju kako se bori za taj plavi dres.
Tu su Jeličić i Krznar. Ipak unatrag Gašpar pa Mlinarić. Soldo. Opet lopta do Mlinarića, nikako nema vremena da predahne, da uzme malo zraka nakon ovih par zaista jakih prodora koje je napravio, ali koji itekako troši snagu. Rapajić je pobjegao sada tamo na lijevu stranu. Ovog časa ušli smo u posljednjih 15 minuta utakmice. Greška Marića. Masar. Petsoldo. I u zaleđu je Masar. U zaleđu je Masar. Drago Huis iz Beliša je označio da je to već prerano utrčao Masar. I opet Masar ostaje ležati. Evo vidite, ovdje mu nije bilo ništa, ali kasnije se srušio. Ladić mu pomaže, sve je to vrlo prijateljski, korektno. Traj metar, treba izaći van. Izgleda se ovog puta Masar zaista ozlijedio. Suđen prekršaj Kovačića u napadu. Marić. Prejako prema Kovačiću. Još jedan posljednji adut Ivana Katalinića. Priprema ulazak Jurice Vučka. Još jednoga Bilogatića. Hrabro od Katalinića sa toliko mladaca igrati ovakav derbi. Ali sada se gotovo više nema što izgubiti. Kroacija vodi 1-0. Jeličić, Mlinarić. I prekršaj nad Marićem. Prvo odmor za Marka Mlinarića. Odmor za Marka Mlinarića. Alen Petrović pokušati zamijeniti Marka Mlinarića u veznoj liniji. Mlinarić ispraćen, vidite i čujete velikim pljeskom čestitke Zvjezdana Cvjetkovića i Zlatka Kranjčara. Svježi Petrović trebao bi sada sa silnom trkom stvoriti tu trkačku ili održati trkačku ravnotežu, ako ne stvoriti nadmoć. Masar. Petrović, prekršaj nad Butorovićem. Dolazi Štimac. Butorović. Skoko. Ladić. Sada je bila prilika za Ladića da pokuša upostiti Kovačića, jer gotovo da nikoga nije bilo, tamo ogroman prostor je bio. Međutim, Ladić se odlučio za ovu varijantu čekanja. Vidite kako je ona završila. Štimac spravio je ovu riskantnu svoju akciju. Horvat. Hibić i tamo Rapajić pod budnom paskom Turkovića i uz prekršaj Turkovića.
Evo, to je posljednja izmjena, ta koju sam najavio. Izlazi Mario Meštrović, a ulazi Jurica Vučko. Jurica Vučko također u veznom redu, dakle sada će tu biti sve sami golobradi mladići, Vučko, Skoko, Jurić. I sada puno prostora za Silvija Marića. I on petlja, zadržava, gubi. Riješio je to Hibić, Štimac se tek sad vratio i Štimac sve više u veznom redu i naprijed. Žuti karton. I to je za Marića, to je njegov drugi, to je isključenje. Drugi žuti karton za Silvija Marića. Dakle, Kroacija će posljednjih 10 minuta igrati sa 10 igrača. Da vidimo da se izvede još ovaj slobodni udarac. Silvio Marić zaradio je neoprezno, na neiskustvo taj karton i sada ostavio u teškoj muci svoju momčad. Sada će Hajduk sasvim sigurno do kraja pritisnuti, stisnuti. Da vidimo sada, tu su i Štimac i Horvat. Štimac i Ladić. Da čujemo Brunu Kovačića kako sada Katalinić ocjenjuje ovih zadnjih 10 minuta. 11 protiv 10. Nazad! 11 protiv 10, kao što je rekao kolega Sušec, da li još ima nade do kraja je 10 minuta? Pa uvijek dok ima vremena ima i nade, jer nije velika razlika, jedan gol. Vidjeli se da se Kroacija pogleda druga poluvremena svu polovicu i čuva rezultat. Svi su vam aduti u igri? Pa više nema, napravili smo 3 izmjene, mislim više se ništa ne može napraviti. Hvala. Rapajić i Soldo, ne da Soldo nema prolaza pokraj njega nikako. Petrović. Krznar je ostao ležati ovdje, malo zakasnio Vitković sa intervencijom i sada našao jedno solomonsko rješenje. Dosudio je aut. A Krznaru se mora ukazati pomoć. Još Kranjčar ima mogućnost izmijeniti jednog igrača. Ima na raspolaganju i Zorana Mamića. Štimac, Hibić. Masari, Šimić. Šimić odlično obavlja taj zadatak čuvanja Masara na današnjoj utakmici. Uglavnom je sve dvoboje dobio i to uz malo prekršaja. Rapajić. Jurić. I nadmudrio ga je Jeličić. Zagradio je taj prolaz. Jeličić za Kovačića. Kovačić se sad stvarno sam pao i rekao bi da je za to čak i zaslužio žuti karton. Štimac je mirno stajao, digao ruke. Još jednom Krznar na podu. Masari, Šimić. Masari je igrao zadnji loptom, dakle ona je za Ladića. Bruno, kakva je situacija na klupi plavih, je li se sada sve povlači u obranu sa čovjekom manje? Evo ovaj pored mene je gospodin Kranjčar. Još jednom 4 minute su do kraja. Da li mogu oni izjednačiti, da li se može Kroacija uspješno obraniti? Gledajte sad, nakon jednog igrača sigurno da nama nastao jedan problem.
u fazi obrane, ali nadam se da ćemo dobro obraniti i sačuvati ovo vodstvo i možda mu postignemo neke kontre goli, jer Hajduk totalno bacio se u ofanzivu, što je normalno, jer igramo se igrači manje, ali ja se nadam da će igrači biti disciplinirani i koncentrirani i da će doći do eventualno zaslužene pobjede na kraju, a i možda još do koje povode. Hvala. Do kraja je malo više od 5 minuta. 5 minuta nade za Hajduka, 5 minuta dugih za Kroaciju. To je skoko vrlo opasna lopta po Kroaciju. Dobra za Hajdukove napadače, ali niko se tamo nije našao i snašao. Udarac iz kuta, izbije loptu Mladinić. Izvešće ga Rapajić. Rapajić, tu je i Štimac, tu je i Horvat, ali Ladić ne baš dobro izveden ovaj korner, bez problema za vratara Kroacije i vratara naše reprezentacije. Kovačić, vidite kako prolazi kad ima puno prostora, držao ga je za ruku, Skoko. Mirno, sada lagano prilazi tamo Jeličić. Šimić. I sada je prilika za Hajduk. Vučko, Masar. Uspio ga je zadržati Soldo. Soldo ga je uspio zadržati. Gašpar. U zaleđu je tamo bio Masar. Dobro surađuju Vitković, Huis, Berger. Jeličić. Prekršaje. Petrović tukre lopta, ali prepušta to Jeličiću. Petrović za sada nije imao ni prilike iskazati se, ode napred Mladinić. I ostaje daleko iza obrane bijelih. Jurčec. I ja. Naravno da raste sada nervoza u Hajdukovim redovima. Vremena je sve manje, nešto više od 2 minute. Vučko, Mladinić. I Mladinić. Ladić sada ima tamo predavanje Gašparu. Ovo je Mladinić zaista riješio majstorski, teška lopta, morao je intervenirati i još jedan udarac iz kuta. Ladić. Kovačić. Prepustio je Jeličiću. Naprijed ide Soldo, ali s desne strane dolazi Kovačić. Ovdje je Gašpar. Gašpar. Traži loptu Petrović. I predaje je igračima bijelih. Priprema se Zoran Mabić, to je ona takozvana taktička zamjena koja će biti valjda u posljednjoj minuti. Sada je u toku 89. Štimac traži Jurića. Ladić. Ne baš sigurno, ne baš spretno. Kako više nema vremena, Hajduk ide na ova dubinska ubacivanja. Ovo je bilo za Rapajića. I skoro na južnu tribinu. Hibić, evo izmjene posljednje u redovima Kroacije. Izaći će
Joško Jeličić, ući će Zoran Mamić. Devedeseta minuta. Jeličić polako izlazi. Vitković će gotovo sigurno to nadoknaditi ovo vrijeme. Uostalom, tek je sada lopta stigla kod Ladića. Iza Jeličića pljesak. Pošteno je odigrao ovo, odradio, povezivao niti Kroacijine igre i uvijek je Jeličić baš na utakmicama protiv svog bivšeg kluba među najboljim igračima. Evo, isteklo je vrijeme na semaforu, dakle sada još samo onoliko koliko Vitković odluči da će se igrati. Petrović. I lopta je došla do Kovačića, ali je prekinuo to Vitković. Protiču te sekunde, vidite da Vitković kontrolira vrijeme, gleda na svoj sat. Soldo. Horvat i Kovačić. Petrović. To Štimac za Gabrića. Navijači Kroacije već nestrpljivi, viču Vitkoviću da daj kraj. Mamić. I to je bio još jednom skoko. Štimac. Jurčec. I Jurčec tu sada nije snašao, izgubio je ovu loptu i mislim da je time propuštena posljednja prilika za Hajduk. Posljednja prilika za Hajduk, jer sada će Ladić malo još potrošiti vremena dok ispuca ovu loptu. Vidite da je 2 minute gotovo produžio utakmicu Miroslav Vitković iz Vinkovaca. I kraj. Dakle, velika, važna pobjeda Kroacije u derbiju protiv Hajduka, jer time je Kroacija pobjegla Hajduku za 4 boda. Kažem, ne mora to biti presudno na koncu, jer znate da se igra jedna liga, pa onda ona druga, najboljih 6, ali sigurno da je to veliki stimulans za igrače Kroacije koji su nastavili time svoj pobjednički pohod. Ovo je prvi poraz Hajduka u prvenstvu i prva pobjeda, ako hoćete tako, Kranjčara protiv Katalinića. Evo toga trenutka kada je Jelić proigrao ovako petom Viduku i on se dobro snašao i odlučio utakmicu. Evo, cijeni gledatelji, na kraju još da čujemo, dole je Bruno Kovačević, da li je uspio dobiti nekoga igrača. Ne, nema igrača, nema trenera, svi slave igrači Kroacije, igrači Hajduka su se već povukli, odlaze sa igrališta. Prema tome, cijeni gledatelji, time i završavamo prijenos, snimku ovog derbija Hrvatskog nogometnog prvenstva 8. kola. Kroacija 1, Hajduk 0, Marko Viduka u 29. minuti. Doviđenja. Nakon ove snimke iz Maksimira, poštovani gledatelji, pogledajmo još jednom rezultate 8. kola Hrvatske nogometne lige. Kroacija Hajduk, dakle 1:0, Šibenik Marsonija 4:0, Varteks Segesta 1:0, pa 2 pobjede gostujućih momčadi, Istra Inker 0:1, Rijeka Osijek 0:2. Cibalija Zagreb 2:1, Zagreb je vodio 1:0. Pogledajmo i tablicu. Kroacija 21 bod, Hajduk 17, Varteks 15, Šibenik i Osijek 13, Rijeka, Marsonija po 10, Cibalija 9, Segesta 8, Zagreb i Inker po 7 i Istra posljednja 12 sa 6 osvojenih bodova.